Oca i Sina i Svetoga Duha. Jovan mu je ime, napisa prvosveštenik Zaharije za svoga sina, za svoga sina Jovana Krstitelja. Upravo smo tu evanđelsku priču pročitali o najavi, o čudesnoj najavi rođenja Svetog Jovana Krstitelja. U evanđelju imamo samo još jednu takvu najavu. Imamo najavu o rođenju Gospoda našega Isusa Hrista, kada se isti ovaj Gavrilo, koji se javio Zahariju u hramu, javio i onoj mladoj djevojci, presvetoj Bogorodici, vladičici našoj. Jovan mu je ime, veli Zaharije. A Jovan je ime i onome u čijem se hramu sabrasmo. Jovan mu je ime, kako predanje kaže, baš zbog toga što je bio nalik i podoban Svetom Jovanu Krstitelju. Nemamo zapisanu čudesnu priču o njegovom rođenju, ali imamo zapisanu čudesnu priču o njegovom svjedočenju, koje je bilo nalik svjedočenju Svetog Jovana Krstitelja. Takav je bio i sveti Jovan Vladimir, u čijem se hramu sabiramo i čije obnovljenje, kako to kažemo, obnovljenije na slovenskom, slavimo. To jest zanovljenje, to jest utemeljenje hrama. Koliko već 5 godina je prošlo od tada. Jovan Vladimir, kao i svi mučenici koje proslavljamo, je imao težak kraj. Nije mu lagan bio ni život prije toga. Ali ono što kod mučenika proslavljamo je ne ni njihove muke, ne ni njihove vrline i dobra djela, iako je to sve dobro, iako je to sve korisno, iako su oni to sve činili, ali uvijek ih proslavljamo na ovaj dan, na dan njihovoga stradanja. Pa kažu neki, vi ste hrišćani, sumanuti ljudi. Vi proslavljate svoja stradanja, proslavljate stradanja onih vaših najboljih sinova i kćeri. Pa ponekad i našem narodu, kod nas, nama Srbima kažu, pa proslavljate Vidovdan kao veliki praznik, ne shvatajući da i njega proslavljamo isto kao što proslavljamo sve druge mučeničke praznike. Svetoga Đorđa, Svetog Dimitrija, Svetog Jovana Krstitelja, sve one druge mučenike koje proslavljamo tokom godine, i mnogi su od nas, mnogima je to su od nas i krsne slave. A tako proslavljamo i na ovaj dan stradanje svetoga Jovana Vladimira, njegovo mučeničko uspenije. A zašto to činimo? Zašto mi tvrdimo da nismo sumanuti kada proslavljamo stradanja mučenika? Zašto kažemo da je upravo to ono što treba da se proslavlja, a ne ovozemaljske pobjede i ovozemaljska
slavlja, iako su i ona nama kao ljudima uvijek draga i mila i zaigra nam srce na neku pobjedu, bilo ličnu, bilo porodičnu, bilo naš narodnu, kakvu god. Ali zašto je uzvišenije proslavljati upravo mučeništvo? Na grčkom jeziku ta riječ martir, mučenik, u stvari znači svjedok. Dakle, ne kao što kod nas u slovenskim jezicima svim asocira na neke pretrpljene muke, nego govori da je onaj koji je stradao svjedok. A čega je to svjedok? Svjedok je da bome i nemilosti onih koji ga ubiše, svjedok je i toga kakav je ovaj svijet koji po riječima Svetoga pisma u zlu leži, svjedok je mnogo čega, a iznad svega i prije svega svjedok je Hrista raspetoga i vaskrsloga. Do kraja, bez oklevanja, bez rezervi, svjedoči Gospoda. I zato što svjedoči Gospoda, strada. E zato mučenik može da bude svjedok sa velikim S. I zato je i naš sveti Jovan Vladimir veliki svjedok Hristov. Pomučio se u životu, a na kraju, da ne ponavljamo tu priču, znate je svi, na prevaru ubijen od krivokletnika koji se na krst zakleo, koji se krstom zakleo da ga neće ubiti. Krivokletstvo ovoga svijeta je svakodnevno, svakominutno, u svakom trenutku se dešava. Zato nije lako biti hrišćanin. Jer ovaj svijet traži od nas da to ne budemo. Odnosno, vodi nas u pravcu od Hrista, a ne ka Hristu. Da bi išli ka Hristu, moramo da uložimo napor. Ako se prepustimo, kad se prepuštamo ovome svijetu, ne treba nam nikakav napor. Vrlo lako se prepustiti u zadovoljstva i u strasti i u nevolje, suštinski nevolje ovoga svijeta. Ali da se napravi korak ka Hristu, da se napravi korak ka našoj istinskoj otačbini, iako volimo svaku našu otačbinu, svako od nas voli i svoj zavičaj, i svoj kraj, i otačbinu, i svoj narod. Ali nikada, nikada ne smijemo da zaboravimo da to nije naše osnovno naznačenje. Zato oni koji nemaju Hrista uvijek stvaraju neke druge idole u ovome svijetu. Neko stvori idol od neke države i granica, neko stvori idol od nekakve nacije, neko stvori idol od bogatstva, neko stvori idol od neke druge strasti. Mi smo svjedoci svakodnevno kako ljudi stvaraju idole od ovozemaljskih tvorevina, uglavnom izmišljenih. Dakle, ne možemo to da radimo kao hrišćani, nego trebamo i moramo uložiti napor da zakoračimo ka našoj istinskoj otadžbini. Ljubeći svoj rod, ljubeći svoje bližnje, ljubeći sve oko nas. Ali otadžbina naša istinska je nebeski Jerusalim. Carstvo Božje od koga smo otpali, a za koje smo naznačeni. Tako smo imali blagoslov da je ovaj hram osveštao onaj koji čuva
grob Hristov u ovozemaljskom Jerusalimu. U toj svetoj zemlji po kojoj su hodile stope Gospoda našega i ovoga svetog Jovana Krstitelja i mnogih drugih i presvete Bogorodice naše, ta sveta zemlja, iako toliko blagoslovena i zovemo je svetom, pogledajte kakva je, mira nema. Teško, teško da se uspostavi mir i vjerovatno, nadajući se, evo, nadamo se u Boga, ali vjerovatno da se nikad neće moći do kraja uspostaviti mir tamo i da se živi kao što se živi, recimo, ne znam, relativno mirno posljednjih makar decenija u Evropi ili u Americi ili tako negdje gdje nema nekih velikih ratova svakodnevnih i tako, ko što je tamo. Dakle, svaki blagoslov Boži je dobar i koristan, ali to ne znači, moramo biti svjesni toga, da to ne znači da će sve u životu glatko ići. Ponavljam, tamo gdje je Gospod naš rođen i hodio, mnogo je teško. A kako li tek nama, grešnima? Tako da nikada niti očajavamo zbog nevolja, niti stvaramo idole od ovozemaljskih tvorevina, već da uvijek hrabro i smjelo sa vjerom u Boga i držeći dvije, kako Gospod sami kaže, najveće zapovijesti, ljubeći bližnjega svoga i ljubeći prije svega Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom, hodeći tako da smjelo koračamo ka istinskoj otadžbini našoj, nebeskome Jerusalimu u kome caruje Sveta Trojica Bog naš, Otac, Sin i Duh Sveti, kome neka je slava i hvala u vjekove vjekova.